Mnogi su je došli promijeniti. Na kraju, ona je promijenila njih. Više od 50 nacionalnih parkova. Neki posvećeni životu u moru, neki divljem životu savana. Svaki od njih ima nešto što u drugome nećete pronaći. I svaki ponovni posjet bit će drukčiji od prethodnog. Prije nego smo krenuli na putovanje, što znači i sama riječ safari, korisne savjete za afričku divljinu najbolje smo razumjeli na materinjem jeziku. Cesta je kao knjiga. U bistvu, cesta ti sve kaže kad je ko bio ili u koju strani išao, koja životinja. Uvijek je nešto novo, uvijek vidi čovjek nešto drugo. Nikad nije nijedan dan isti sa drugim na safari. Sa samo 6 tjedana, tako reći u pelenama, stigao je na divlju stranu svijeta. I dok sam ja pokušavala primijeniti prvu lekciju, nisam ni primijetila da smo stali. Ja mislim da je bolje da se malo maknemo sada, tako da kje zmija ili neke druge vrste predator. Dobro. Da vidimo kako dođaju po njega. Nažalost, došli smo na posljednji slobodni trg. I kraj. Priroda je nepredvidljiva. Ljudi koji su došli na safari i su rekli, ako garantiram Big Five, ja sam im rekao, ja ne mogu garantirati ništa, ne? Ne. Ako bi garantirao, bi bio milioner već. I baš ni na jednom nema narudžbe. Molim lijepo lava u 11:30. Ili cijelu afričku petorku veličanstvenih. Big Five. Dobro, osim slona, to su još to su koje? I lav, black rhino, to je crni nosorog. Leopard. I Cape Buffalo. U 10-godišnjoj afričkoj kolekciji nedostaje mi leopard, ali strpljen, spašen. Moraju biti pripremljeni da znaju da ne možeju vidjeti to što oni vide kod kuće na emisiji. Moraju biti realni sa svim. Ako bilo ko ima tu želju da vidi Afriku, nikad nije prekasno. Pakirajte i dođite. U sve ljepote, prednosti i mane afričkog života, ipak nikad ne zaboravlja. Uvijek probam se vratiti u Hrvatsku, lijepo ići na berbe. I... berbe, eto, i to znamo, ne? Da, da. I imamo i more, i tamo more, si bio. I predivno je, da, i Cres, i Krk, i sve. Tako da uvijek ako me neko pita, ja uvijek najljepše more je na Hrvatskoj, to svako zna. Tako da sam neke vrste ambasador za Hrvatsku. Dok bi drugi vjerojatno radije bili ambasadori u Keniji. U razmjeru sa zemljom u Europi još uvijek jeftinije, to 100%. Da se kuća kupi ne na moru, recimo baš na obali, ali možda oko 100-150 hiljada eura. Se da dobiti kuća. Lijepa kuća. Lijepa kuća, da. Saša ipak više voli svoj ured. Vjerojatno najveću kancelariju na svijetu. Prostranstva kenijskih savana od beach to bush, rekli bi ovdje. Domovina će u mislima putovati s njim, a svatko otići kao prijatelj. Čekalo nas je 1000 kilometara. Jedini autoput u državi, Mombasa Nairobi, kao da nema kraja. Odbor za doček u kampu onih koji jedu ljude, daleko od pomalo zastrašujućeg imena. Kao naručene. Prihvatite li pravila divljine i shvatite da ste daleko od zoološkog vrta, stanovnici nacionalnog parka Tsavo ovdje u Keniji pokazat će vam svu svoju ljepotu i raskoš.
stajati ovoliko blizu jedne divlje životinje znajući da niste usred zoološkog vrta. Osjećaje koji nema cijene. Jednostavno nešto neprocjenjivo. Unatoč varljivom pitomom izgledu, ugriz ili snaga kopita trajno bi podsjećali na susret. Bez obzira koliko duboko zaronili u kenijski buš na obalu divlje rijeke Cavo, sve u službi vaše bezbrižnosti i uživanja. Na najbrži, najsigurniji i najjednostavniji način. Morali smo dalje o svom poslu, baš kao i one. U ožujku 1898. Britanci su počeli graditi ovu prugu, Kenija, Uganda. Trajala je 9 mjeseci. Voditelj projekta povezivanja Afrike, britanski pukovnik Patterson, nije ni slutio kako će se golemi građevinski pothvat tog vremena pretvoriti u jednu od najstrašnijih istinitih afričkih avantura. Rijeka Cavo pokazala se nepremostiva. Radovi su stali. Mjesecima se čekao dolazak britanskih stručnjaka za izgradnju mosta. Nekoliko tisuća ljudi ovdje se utaborilo, čekalo njegov dolazak, no nisu ni slutili da iz afričkog kenijskog buša i mraka promatraju zle oči koje će čak njih 145 koštati života. Prizori raskomadanih ljudskih tijela bili su strašni, zapisao je u knjizi The Man Eaters of Cavo pukovnik Patterson. Teror 2 pomahnitala lava nad radnicima, pretežno Indijcima, trajao je mjesecima. Potragu za zvijerima nenormalnog ponašanja okončao je sam pukovnik, usmrtivši goleme ljudoždere. Njihovi ostaci danas svjedoče o strahoti Cava u Čikaškom muzeju, dok su krvavu afričku avanturu na veliko filmsko platno prenijeli slavni Michael Douglas i Val Kilmer u filmu koji vrijedi pogledati, Duh i tama. I danas je postaja Cava u svojoj putničko-prometnoj funkciji. Samo nekoliko metara dalje u potpunom miru zelenila, veličanstvena bjelina podsjeća na prošlost. Podignut isključivo donacijama, hram Sika Makindu svakom putniku pruža gostoprimstvo, smještaj, prenoćište i obroke. U duhu životnih načela i vjere, besplatno. Susret s mističnim nadahnućem, čudnim smirajem, bila je neočekivana stranica afričkog dnevnika. Holy book is damn respected. It is a supreme power. It's a final authority which no one can cancel up this. Authority, final authority. Okay. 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 In all world, everybody appreciate this thing. Everybody, we respect him. We call him. Yeah. We have to not pray. Okay? Okay. You come alone and just... Yeah. Živjeti pošteno, naporno raditi, prema svima jednako bez obzira na vjeru ili boju kože. Velikodušno prema onima s manje sreće, služiti drugima, životna su načela Sika. Sveta knjiga zove se Guru Granth Sahiba, temeljena na učenju 10 gurua. Vjeru u jednog boga, monoteističku religiju, u 15. stoljeću osnovao je guru Nanak. Požuda, lakomost, pohlepa, materijalne vrijednosti, bijes, ponos u njihovom svijetu ne postoje. Moliti, raditi, davati. Duga kosa i brada, ne krate se. Mali češalj ispod turba na kojim se kupi kosa, metalna narukvica, široke hlače, bodež kojim se služe isključivo u samoobrani ili zaštiti treće osobe, 5 je obilježja svakog Sika. From 12 to 2. Okay. Hours. After that, again, another preacher will be there and he will replace him. So every 2 hours, after the preachers hours, are preachers changing. Come. Yeah, change. Okay? Okay. Understand? Yes. Yes, come in. Thank you.
Ljubazni samozatajni domaćini susret su trajno zabilježili, dok ću osobno pamtiti riječi. Istina je najveća od svih vrlina, ali više od toga je istinit, iskren život. Tsavo je najveći kenijski nacionalni park, veći i od otoka Jamajke. Istočni i zapadni Tsavo, blizanci, ipak su različiti. Fascinantni pejzaži zapada, vulkanska brda, tragovi erupcija iz prošlosti, nepregledni putevi lave. Kao neki drugi planet. Istočni brat blizanac više voli crveno. Zbog odsjaja zemlje, karakteristične boje za ovo područje i valjanja u njoj, zovu ih crveni slonovi. Ne bi bilo nimalo veselo da jedni drugima stanemo na put. Dok marljivog afričkog sirotanovića uopće nije bilo briga tko kome stoji na putu. Nismo dočekali upoznavanje s golom, čelavom, naboranom krticom štakorom. Nismo dugo očajavali, već smo totalno utihnuli. Jer kralj je spavao. Safari sreća je i dalje bila na našoj strani. Ispratili smo ih pogledom punim strahopoštovanja. Dok su one promatrale i znale sve što se događa i do nekoliko kilometara dalje. Gledaju one nas, a gledamo i mi njih s velikim i posebnim divljenjem. Ove veličanstvene životinje, žirafe, ponekad ih nazivamo i kao svjetionicima savana, jer svojim ponašanjem i trzajima i pokretima glave daju znakove drugim životinjama ako je opasnost u blizini. Žirafe imaju najveći mišić, najveće srce među svim životinjama. Zato se često miroljubiv i jezik pun ljubavi naziva jezik žirafa. Kako bi bilo lijepo razgovarati njihovim jezikom, lišenog svakog optuživanja, nenasilno komunicirati, kažu stručnjaci. Tko zna, možda su baš tako razgovarali brojni afrički i svjetski političari, ministri, predsjednici. Bilo je to da.